Dobar dan naši mali i veliki MUO pratitelji. Danas vas vodimo u naš Muzej za umjetnost i obrt, koji je, kao što možda neki od vas znaju, sada zatvoren jer se obnavlja. Zato ćemo za vas pripremiti niz videa o različitim stilovima i našim muzejskim predmetima. O njima ćemo više saznati čitajući iz našeg vodiča za mlade, kojeg je prije nekoliko godina osmislila i napisala naša draga kolegica Malina. Što mislite, koje predmete možete očekivati u muzeju koji se zove Muzej za umjetnost i obrt? Umjetnost, dakako. To su slike i kipovi. Ali obrt? Obrt se odnosi na uporabne predmete koji su izrađivali majstori obrtnici i umjetnici. Njima su se služili plemići i građani. To znači da su se oni nekad nalazili u dvorcima, burgovima, gradskim palačama i građanskim stanovima. Sad zamislite. Imamo zbirke namještaja, slika, kipova, stakla, metala, keramike, bjeloklosti, fotografija, satova, odjeće, mnogo predmeta. Kako bi bilo dobro predstaviti ih posjetiteljima? Po ljepoti? Ne. Po veličini? Ne. Po sačuvanosti? Ne. Ovom prilikom odlučili smo vam ih predstaviti kroz stilska razdoblja. Danas ćemo vam ispričati priču o gotici. Gotika je stil srednjeg vijeka koji smještamo u 13. i 14. stoljeće. To je vrijeme visokih katedrala, šiljastih lukova, prozora ukrašenih vitrajima načinjenim od raznobojnih stakala. To je vrijeme feudalizma, vitezova i dvorskih dama, viteških turnira i viteških romana. Ovo je ilustracija jednog takvog romana koji se zove Tamnica ljubavi. Pazite, nije to ilustracija u knjizi, već zauzima cijeli zid. To je velika tapiserija istkana od vune i svile. Prikazuje likove iz srednjevjekovnog romana sve same plemkinje i plemiće. Neki od njih pate, neki se raduju ponovnom susretu. Smješteni su u plitak prostor ukrašen cvijećem i životinjama. A sada dobro pogledajte ovu prekrasnu izrezbarenu gotičku škrinju. Rezbarije imaju oblike kakve nalazimo u gotičkim građevinama. Na neobičnom mjestu naći ćete ukras koji nalikuje gotičkom prozoru. Ako mislite da se u škrinjama držalo samo blago, varate se. Držala se i odjeća i sve ono što danas imamo u ormarima. Škrinja je mogla poslužiti i pri putovanju ili selidbi, zato je bila manjih dimenzija. U srednjem vijeku plemići su se često selili jer su imali više dvoraca, a bilo je i naglih selidbi, naročito kada je trebalo pobjeći od neprijatelja. Šiljasti luk ima i ovaj oltar, a na njegovim krilima prikazani su sveci i svetice. Odjeveni su u gotičku odjeću. Neobično, zar ne, ako znamo da su ti sveci živjeli mnogo prije gotičkog razdoblja. To mi je otprilike kao da danas naslikate Svetog Lovru odjevenog u traperice i tenisice, a u ruke mu stavite roštilj. Naime, sveci su obično prikazani s nekim predmetom po kojem prepoznajemo o kojem se svecu radi. Taj predmet nazivamo atribut, a atribut Svetog Lovre je roštilj. Budući da je vrlo malo sačuvano odjeće iz srednjeg vijeka, ovakve slike i kipovi nam svjedoče o tome kako se tada odjevalo. Toliko o gotici. Nadamo se da vam se svidjelo. U sljedećem videu razgovarat ćemo o stilu u kojem su živjeli umjetnici po kojima su nazvane ninja kornjače.